Evo nam opet našeg dragog Josipa Pejakovića. Josip, imamo se jednu divnu observaciju. Šta se dešava kad nam ljudi dođu u naš distrikt Ravne? Pa ja to već proučavam. Cijelu prošlu godinu sam proveo onaj ljetni period ovdje i vidim ljude koji dolaze iz raznih krajeva, kako to popularno danas zovemo region, i svijeta, naravno, ovih izbjeglica, svi dolaze sa osmijehom. Nevjerovatno, nisam ni jednoga zabrinutoga, a dosta sam vidio ljudi narušenoga zdravlja, ali kao da im neko taj već osmijeh kada krenu i skrenu desno prema Ravnima, skine sa zabrinutost, a pretvori ga u osmijeh. I oni taj osmijeh upražnjavaju cijelo vrijeme dok provode ovdje i nema razlike ni u materijalnom, ni u vjerskom, ni u bilo kojem statusu sa kojim su došli, noseći jedno teško breme mora koji ih noćima more u nesređenoj zemlji, Evropi, regionu, a evo danas i svijetu. Evo danas, evo od jutros gledam samo ljude sa osmijom. Bez obzira da li me vide ili ne vide, a pogotovo ako me još vide nekoga dragu koji će mi sve ovo reći i primijetiti, što je za mene fenomen najveći ovdje. Bez obzira što se oni iz tunela vraćaju u nekom drugom stanju, ali sa osmijom. Lani si nam bio gotovo čitavu sezonu, ove 22. Biću isto. I svih narodnih sezona do godišem ja ću dolaziti u Ravne. Divno, tu su i knjige, i nove knjige, bit će i onih starih, jeste, drugih ovo je izdanja. Jedna mala paleta koja je da pamte Ravne i po meni, jer sam, kao što je poznato, tebi dao podršku od prvoga dana. I dajem ti je sve srdo i danas. I želim ti još puno, puno istraživačkih lijepih dana i sigurno će nauka pobijediti, a ne neka mistika koja još uvijek nije potpuno razjašena u nekim drugim područjima Bosne i Hercegovine, ali ne bi sada o tome. Divno, hvala Josipe, uvijek si rado viđen, više ne gost, nego domaćin ovdje. Hvala veliko. I dok ja nisam tu, pokrenjena skupa predamo se snu. Svaku noć čujem glas, koji zove dođi, sreća čeka nas.